Dobrodošli u novi video. Danas se u medijima pojavila informacija da je Ivan Jurić blizu preuzimanja Hajduka. Naravno, i to još nije službeno, ali će možda, nadamo se, biti kroz nekoliko dana. To je objavio domaćinski portal koji usko surađuje s Hajdukom i koji ima točne i pouzdane informacije. Znamo da Hajduk traži trenera koji će povesti momčad u iduću sezonu, a jedna od opcija je Ivan Jurić. Znamo da je Jurić igrao za Hajduk i sigurno ima kvalitete kao trener, jer je svojim radom i rezultatima u Serie A dosta zapažen, a nakon rastanka s Torinom, kojeg je do sad vodio, on je postao slobodan trener. Znamo da Jurića traže i drugi klubovi i da ima još ponuda iz Italije. Međutim, znamo da je Jurić veliki Hajdukovac i veliki navijač Hajduka, a sigurno će biti i veliki značaj njegov odnos sa Nikolom Kalinićem, novim sportskim direktorom Hajduka, i sigurno da će Jurić htjeti doći u Hajduk, nadamo se. Sigurno sad nisu tu financije u prvom planu, jer da jesu, teško bi ga bilo očekivati na ponudu. Na jučerašnjoj skupštini Ivan Bilić, predsjednik Hajduka, je rekao da se nada da će do kraja idućeg tjedna Hajduk dobiti novog trenera i također je rekao da su u završenim pregovorima. Naš jedini cilj je da momčad pokaže što se može napraviti radom i disciplinom. Obećanje nećemo dati, želimo biti konkurentni u domaćoj ligi za osvajanje trofeja, želimo se plasirati u grupnu fazu konferencijske lige. Osvježavat ćemo igrački kadar, ali vjerujemo da ova momčad ima kostur da budemo uspješni. Nastavit ćemo sa afirmacijom mladih igrača i nadamo se da ćemo do kraja idućeg tjedna biti u završnim pregovorima s trenerom. To je izjavio, kao što sam već rekao, jučer Ivan Bilić. Evo, koje je vaše razmišljanje o Ivanu Juriću? Sigurno njegova kvaliteta je neupitna i naravno njegova želja da dođe u Hajduk je također neupitna. Znamo da je on veliki Hajdukovac i da on želi doći u Hajduk. Ali naravno, ne pita se tu samo Hajduk, nego se pita i druge klubove i naravno i financijski, ovisno koliko mogu ponuditi drugi klubovi u odnosu na Hajduk. Ali naravno, sigurno da su financije u prvom planu Ivanu Juriću. To bi jako teško bilo, jer znamo da ima puno većih klubova od Hajduka što se tiče Serie A. I naravno, kažem, bit će zanimljivo vidjeti što će biti u narednim danima i dosta velika šansa postoji da Jurić postane novi trener Hajduka, a naravno, da li biste vi željeli da on postane Hajdukov trener, naravno, pišite u komentare, a mi se vidimo u nekom idućem videu. Pozdrav!